mandata obećao da će udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći iznositi 60%. Ne samo da to nije ostvario, nego je udio prosječnih mirovina u prosječnoj plaći još dodatno srozao. Ono za što se mi zalažemo je pravedno društvo. A da bi društvo bilo pravedno, moramo ispravljati društvene nejednakosti. Pri tome je posebno važno voditi računa o onim najugroženijima, a to su zasigurno jedna od tih skupina su umirovljenici koji žive na rubu siromaštva. Tome u prilog idu podaci da je svaki treći umirovljenik u Hrvatskoj u riziku od siromaštva. Danas je na nastavku Dnevnih novina objavljen i podatak da je 50.000 umirovljenika u blokadi, znači ne mogu plaćati svoje račune. Njihovoj lošoj situaciji dodatno je pridonijela inflacija. Cijene su od 2021. godine do danas porasle negdje oko 20%. Međutim, cijene hrane i cijene energenata porasle su čak 35% i više. Oni koji osjećaju najdublju inflaciju, jer im se potrošačka košarica u većinskom iznosu sastoji od hrane i energenata, su zapravo umirovljenici. Što znači da je inflacija dodatno zapravo najviše pogodila upravo ovaj sloj stanovništva, ljude s najnižim plaćama i umirovljenike čije mirovine su znatno, u velikom dijelu znatno zapravo niske. Naš je plan potpuno drugačiji od ovoga što radi HDZ. HDZ dijeli avionski novac i smatra da će jednokratnim naknadama dva puta godišnje učiniti nešto za umirovljenike, a te jednokratne naknade koje se dijele, čak i ta 13. mirovina o kojoj se govori, njih je zapravo već pojela inflacija. Naš je stav i naš je plan takav da je u 4 godine sa samo 1% proračuna moguće povećati, recimo, prosječnu mirovinu s 500 na 750 eura. Što bi značilo, one najniže i prosječne mirovine podići za 50% u 4 godine mandata. I to se može. Samo pitanje prioriteta. Kako? Dva su mehanizma kojima to možemo postići. Prvi je indeksacija, odnosno način obračuna mirovina, što tražimo još 2 godine. Znači da se mirovine usklađuju u 100%-nom iznosu s povoljnijim faktorom, bez obzira bila to inflacija ili povećanje bruto plaće. U drugom dijelu predlažemo trajni dodatak koji bi značio povećanje 10% mirovina u prvoj godini, sljedeće 2 godine 5%, što bi u konačnici dovelo do toga da bismo za 4 godine imali povećanje mirovina od 50%, da bi udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći bio 50%, a kupovna moć umirovljenika bi se povećala za 40%.